nikada nije bilo veći broj zaposlenih. Danas nam je u Hrvatskoj 1.750.000 zaposlenih. Takav broj nije bio u Hrvatskoj nikad. I u isto vrijeme nije bilo nikad manji broj nezaposlenih. Danas vam je u Hrvatskoj prilike oko 83-84.000 nezaposlenih. Ja se sjećam da je 2017. godine, kada je nastala afera oko i problem stečaja Agrokora, bilo govora kako će, to su SDP-ovi čelnici tada govorili, kako će, s obzirom da Vlada Republike Hrvatske nema odgovarajući pristup i kvalitetan odgovor na stečaj koji se tada praktično i pokrenuti stečaj nad Agrokorom, da će Hrvatska imati 400.000 nezaposlenih jer se ne zna postaviti prema tom problemu. Danas smo na povijesno niskom broju nezaposlenih u Hrvatskoj. Iza nas su brojne krize i kriza koja je bila uvjetovana pandemijom COVID-19 i ova energetska inflatorna kriza koja je posljedično vezana na rusku agresiju na Ukrajinu. Kroz čitavo to vrijeme država, premda živi u tržišnom gospodarstvu, država je svojim intervencionizmom, interventnim mjerama, odvojila značajna sredstva svih nas poreznih obveznika, svih građana Republike Hrvatske i iz proračuna Republike Hrvatske, u jednom trenutku plaćala potpore za 800.000 zaposlenika, preko 130.000 hrvatskih poduzetnika, kako bi ostali na tržištu, kako bi bili likvidni, kako bi mogli nastaviti svoje poslovne aktivnosti i kako ne bi došlo do otpuštanja. I tog otpuštanja nije bilo. I mi smo kroz tu krizu zdravstvenu i financijsku i gospodarsku prošli, rekao bih neokrznuti. U jednom trenutku smo zbog lockdowna, zatvaranja hrvatskog gospodarstva, urušili hrvatski BDP, pali smo za 8-9% u 2020. godini. Ali zbog tih naših mjera koje smo kalibrirali prema činjenici da je Hrvatska u toj vrsti krize i da treba stati snažno iza hrvatskih poduzetnika, izdvojili 7 milijardi eura i dan danas imamo pakete mjera koji su upućeni hrvatskim gospodarstvenicima i hrvatskim građanima, došli u poziciju da smo ne samo izišli iz te krize koja je bila 2020. godine, nego smo najbrže rastuće gospodarstvo u postpandemijskom razdoblju među svim državama članicama Europske unije. A te države su u pravilu i najrazvijenije države. Prema tome, kad vi među u društvu najrazvijenijih raste najbrže, to dovoljno govori koliko smo dobro osmislili i proveli sve te mjere, da vam ja sada pred vama mogu reći da nikad nismo veći broj zaposlenih imali, nikad manji broj zaposlenih, a nikad veći kontinuitet kriza u tako jednom kratkom razdoblju nije bio kao što je bio u ovom periodu koji je iza nas.